odvjetnika laže vama, javnosti, mi svi trebamo imati povjerenja u njega, građani, i vi imate povjerenja u njega. Ja sam vam sve već ukazao. Možete li još jednom objasniti? Ne. Zašto vam nije problem što je lagao? Zato pustite vašim gledateljima i slušateljima koji god hoćete još jednom izjaviti. Pa ja vjerujem da građane zanima zašto laže kandidat državnog odvjetnika, vrlo odgovorna funkcija, radit će odgovorne stvari. Ako mu ne možemo vjerovati u susretima s Josipom Rimac, što mu možemo vjerovati? Kako znamo da se to neće ponoviti opet? Jeste li ga pitali o tome? Odgovorio sam jučer. Zašto vam sadržaj tih poruka nije važan? Zato u njima nema baš ničeg relevantno. Nije vam sporno što se, sastao s Josipom Rimac, sa Zdravkom Mamićem? Sve smo to prošli. Ništa od toga nije relevantno. Ako je nešto bilo relevantno prije 9 godina, onaj koji imao naslov da reagira na susrete sa Zdravkom Mamićem, nije reagirao. Danas je to potpuno. Ali on prije 9 godina nije bio kandidat za glavnog državnog odvjetnika, drugo radio je to i kao predsjednik Zagrebačkog županijskog suda. Nije ništa loše. Ništa manje loša situacija. Baš zato su oni koji su tada imali naslov da reagiraju, napravili propust nečinjenja. Propust nečinjenja. To nije moj propust. To je propust ondašnjih tijela, institucija koje su trebali reagirati danas, u situaciji gdje on pojašnjava i nama, na parlamentarnoj većini javnosti, da više nema nikakve kontakte sa gospodinom Mamićem, meni je to dovoljno. Izašle su i nove poruke u međuvremenu koje spominje gospodina Brkića, poruka očito ima još, bojite li se što bi moglo potencijalno izaći? To je čista manipulacija, čak vam je novina koja je to objavila, danas izašla s komentarom o tome kako je to o sasvim drugoj osobi i sasvim drugoj zemlji. Dakle, još jedan primjer pokušaja fabriciranja i izmišljanja krize koje nema. Dakle, ovo je što je važno za hrvatsku javnost. Riječ je o transparentnoj proceduri koja se vodi po zakonu. Niko nije nikoga pozivao da se kandidira, niti mu slao rafale da budem zabavan, s obzirom na niz pitanja u proteklim tjednima, nego smo od kandidata koji su se javili proveli i raspravu u Saboru, na odboru, i plenarnu raspravu, i povjerenstvo vlade, dobili potvrdu sigurnosno-obavještajne agencije da nema sigurnosnih zapreka i odlučili. To je sve. Sve ovo drugo je politiziranje i korištenje ove teme koja nije došla zato što je vlada nju danas htjela, nego zato što je zakon nalagao da je trenutak za odabir novog glavnog državnog odvjetnika. I to je sve.